Mi smo danas videli crpnu stanicu novoizgrađenu koja je preduslov za izgradnju fabrike za preradu otpadnih voda koja će se uskoro realizovati u gradu Novom Sadu i nakon toga će biti pokrivenost primarne i sekundarne kanalizacije 95%. Također smo razgovarali o projektu regionalne deponije. Projekat je trenutno u izradi i nakon realizacije projekta Novi Sad i još 7 opština će biti pokriveno time, a također i Ministarstvo zaštite životne sredine je odvojilo 90 miliona dinara sredstava za zalivne sisteme u gradu Novom Sadu kako bi upravo očuvali zelene površine, kako bi se borili na najbolji mogući način sa aerozagađenjem, a to je svakako ozelenjavanje i pošumljavanje.